Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Lideri federalne petorke ni večeras nisu postigli dogovor o modelu za provedbu presude Sejdić-Finci. Po završetku sastanka sa šefom delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Peterom Sorensenom, lideri su istakli da su razgovori bili konstruktivni, ali da ni dalje nije utvrđen precizan matematički model za izbor članova predsjedništva koji bi spriječio da jedan narod drugome bira člana predsjedništva. U nastavku gledamo izjave lidera po završetku sastanka. Razgovori se nastavljaju sutra i elaborirali smo različite modele koji su do sada bili na stolu. Nadamo se da ćemo sutra imati više mogućnosti da vam odgovorimo na konkretnija pitanja. Model je otprilike dogovoren. Ima jedan veoma važan detalj na kojem smo evo cijeli dan potrošili. Svo ovo vrijeme smo potrošili. Prvo smo imali jedan razgovor tri stranke, zatim svih pet iz federacije i nismo uspjeli da približimo stavove. Nastavit ćemo sutradan u Budimpešti zajedno sa gospodinom Fileom. Šta je zgovorno? Dakle, ne možemo vam govoriti detalje. Dogovorili smo se da detalje ne govorimo. Upravo zato da sačuvamo čitav ovaj pregovarački proces, da to ne ode ranije u javnost. Koliko je izvjesno taj detalj, evo, može biti riješen sutra onda? Ništa nije izvjesno. Dakle, definitivno smo napravili ogroman jedan iskorak, približili se jako, imamo jedan vrlo težak detalj na koji smo zapeli, vidjet ćemo, možemo li ga riješiti sutra dan uz pomoć i gospodina Fila. Je li to vezano za izbor na plovu, čemu sam kratio? Ne bih dalje. Evo, ja ću vam reći dvije rečenice koje su možda novost u odnosu ovo što su rekli gospodin Izetbegović i gospodin Lagumđija. Ove tri stranke su danas bile imale vrlo jedinstven stav, o detaljima ne možemo govoriti, mislimo da smo napravili još jedan mali iskorak, sutra nastavljamo u Budimpešti i vidjet ćemo šta će biti tamo. Pa ovo je zapelo već 4 godine, da je ovih 7 sati mjera za naš uspjeh, mi bi davno bili u poziciji da kažemo da smo riješili problem odluke suda u Strasburu. Danas smo imali po meni vrlo konstruktivne razgovore, i naš je dogovor da iza vas i uopće naše ponašanje do sutra na sastanku u Budimpešti, koji bi trebao biti u 2 sata i sa gospodinom Fileom i svi drugima, ostane na ovoj razini da tražimo rješenja. Jer stvarno mislim, ako želimo europski put Bosne i Hercegovine, da smo toliko blizu i da onda ne može biti dalje ucjenjivanja oko modela koji smo ustanovili da jedan narod drugom ne bira predstavnike u predsjedništvu. To više ne smije biti prepreka, da jednostavno ponudili smo dovoljno rješenja različiti da jedan od njih izaberemo i da definitivno otvorimo naš europski put. Što znači, večeras svakako niko nije mogao kazati vjerojatno više nego što sam ja kazao, ali sama dužina razgovora govori dovoljno koliko smo toga razmotrili, jer u paketu je i priča o svim onim aktivnostima koji slijede u naredni mjesec ili 2 dana kad je u pitanju otpočinjenja jednog potpuno novog procesa za Bosnu i Hercegovinu. Uvjet je ovo. Ja se nadam, evo, da sutra u Budimpešti ćemo još naći malo snage i doći do konačnog rješenja. Ključ svega je da vi znate, ona ključna točka koju smo stalno međusobno jedni drugima potvrđivali, da jedan narod neće birati 2 predstavnika u predsjedništvu i zato moramo imati vrlo jasan matematički model i tu smo negdje. Bojim se da je smetnja još uvijek volja jednog dijela nas i neiskrenost i još uvijek vide ove razgovore kao šansu za iduće izbore. I danas se čuli poruke neki koji kažu da smo definitivnu stranu stavili neke modele, da smo spriječili crtanje karata i tako da, to nije prilog dogovoru. Pa vidite, ja mislim da nismo uzalud potrošili dan, ne znam što su vam rekli drugi sudionici razgovora. Naravno, europeizirati Dayton i tu ključnu njegovu postavku nije baš jednostavno. Ovo su historijske i povijesne odluke i za Bosnu i Hercegovinu. Ja vjerujem da ova predanost Evropske komisije i istrajnost, a evo i naša spremnost da nastavimo razgovore već sutra izvan Bosne i Hercegovine, pokazuje da se mi ipak krećemo naprijed, bez obzira što danas, nažalost, još uvijek nismo postigli dogovor. A o detaljima, mislim, sve znate, mi smo u Briselu potpisali točku 5 principa, na to je stavila paraf Evropska komisija. Trebamo otkloniti diskriminaciju, omogućiti svima da budu ne samo kandidirani, da budu birani, bez obzira jesu li pripadnici konstitutivnih naroda ili isto tako ne izjašnjavaju, ali isto tako trebamo otkloniti legitimnu zabrinutost da se ne nameće izborna volja. I evo tu se krećemo. Mislim da smo blizu,
da trebamo biti uporni, da je dogovor potreban, da je dogovor vrijednost, a ne slabost i da svi trebamo dati doprinos i otkinuti malo od svojih zahtjeva da dođe do dogovora. I ja sam uvjeren da je svaki ovaj razgovor korak u tom smjeru, a ne korak nazad. I ove razgovore tako danas doživljavam i taj odlazak sutra u Budimpeštu. Također na način da konačno otvorimo i tu stranicu novu za Bosnu i Hercegovinu, a ne da ostanemo jedina crna rupa. Ja sam uvjeren u pozitivne vijesti. Evo, toliko vam mogu reći. Hvala. Dakle, kako smo mogli čuti, razgovori se nastavljaju sutra u Budimpešti. Ovaj put sa liderima će razgovarati Evropski komesar za proširenje Štefan File. Toliko u vijestima. Hvala vam za pažnju i želim vam ugodan ostatak večeri.